U ime Allaha milostivog, samilosnog. Neka je neizmjerna hvala uzvišenom Allahu i neka je Allahov blagoslov i mir na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe, uzorite šehide i na sve one koji ih u dobru slijede do sudnjega dana. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je kazao: "Ed-dinun nasiha." Vjera je savjet. Pa su prisutni upitali: "Limen ja Rasulallah?" Za koga Allahov poslaniče? Pa je odgovorio: "Lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa 'ammatihim." Za Allaha, za njegovu knjigu, za njegova poslanika, za predvodnike muslimana i za sve muslimane. Zbog čega je vjera potrebna čovjeku? Vjera je potrebna čovjeku da bi mu dala savjete kako i na koji način da se ponaša, šta da vrednuje, čemu da pridaje značaj, šta da mu budu prioriteti, a sve ostalo da bude u nekom drugom planu. Na prvom mjestu vjera je savjet kako ćemo se odnositi prema Allahu uzvišenom, koji nas je stvorio, koji nas opskrbljuje, o kojem smo potpuno ovisni, a koji je od nas potpuno neovisan. Ukoliko budemo pristupili vjeri iskreno, onda ćemo shvatiti da nismo mogli doći na ovaj svijet sami, nego da je uzvišeni Allah taj koji sve stvara, održava i rastvara, da je uzvišeni Allah taj koji jedini zaslužuje da ga obožavamo i da mu ne pripisujemo sudruga, da mu svakodnevno trebamo 5 puta namaz obaviti, da na taj način, na najljepši, najuzvišeniji način iskazujemo svoju pobožnost, svoju predanost i svoju opredijeljenost da kao muslimani čistu vjeru ispovijedamo. Da bismo na tom putu uspjeli, vjera nas savjetuje i da prema Kur'anu lijep odnos izgradimo, da Kur'an trebamo svakodnevno učiti, da Kur'an nam govori i upoznaje nas sa onim što je prethodilo stvaranju čovjeka. Kur'an nas upoznaje sa stvaranjem čovjeka, Kur'an nam govori o povijesnom kretanju čovjeka, Kur'an nam govori šta smo dužni u sadašnjem vremenu činiti i Kur'an nas vodi u budućnost i govori nam o tome šta nas čeka nakon ovog prolaznog svijeta. Ako budemo izgradili iskren odnos prema Allahu, onda će Kur'an biti naš svakodnevni prijatelj sa kojim ćemo provoditi izvjesno vrijeme, jer među najvrednija djela spada učenje Kur'ana. Gledajući, Kur'an će se zagovarati na sudnjem danu za onoga koga je učio i koje je sa njim i uz njega vrijeme provodio. Vjera nam je savjet kako ćemo se odnositi prema poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. On nam je najljepši uzor. On nam pokazuje kakav se treba odnos izgraditi prema Allahu i kakav odnos treba izgraditi prema ljudima i kakav odnos trebamo imati prema samima sebi. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je bio živi Kur'an. Njemu je u periodu od 23 godine objavljen Kur'an, posljednja Allahova objava, i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je zasigurno primjer kako i na koji način se uspješno prolazi ovo svjetski život. Zato nam je vjera savjet da trebamo prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem svakodnevno donositi salavat, moliti od Allaha da podari blagoslov svome poslaniku, i on će, ako nam bude najljepši uzor, zagovarati se za nas, činiti šefaat za svoje sljedbenike, da ga slijedimo i u džennetu kao što smo ga slijedili i na dunjaluku. I ja molim Allaha da nas nastani u džennetu skupa sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, sa iskrenim robovima njegovim i sa šehidima. Nakon toga, vjera nam je savjet kako da se ophodimo prema predvodnicima svojim, oni koji su pokorni Allahu i njegovu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, koji uče Kur'an, zaslužuju i našu potpunu pokornost. Dakle, muslimani su dužni da budu pokorni svojim vladarima, da ih slijede u onome što je hajr, da ih savjetuju ako urade ono što nije dobro
i zato su muslimani dužni da na izborima između sebe biraju najbolje, najbogobojaznije, najučenije, najčestitije, da bi ih vodili i predvodili u onome što je pozitivno i dobro. I u konačnici, vjera je savjet kako da se ophodimo prema svim muslimanima. Musliman je onaj od čijeg jezika i ruku su sigurni drugi muslimani. Musliman je onaj koji voli drugome ono što voli i sebi. To jest, poslanik alejhiselam nas podučava da niko neće biti pravi, iskreni, istinski vjernik dok ne bude volio svome bratu ono što voli i sebi. Dakle, vjera nas uči da trebamo voliti i želiti drugome ono što želimo i samim sebi. Čak onaj ko se bude izgradio da drugome volimo više nego što volimo i sebi. Da drugome čak dajemo prednost nego samima sebi. Zato je vjera ta koja nam daje mjeru u svemu. Onaj ko prihvati islam kao svoj životni put, Allaha kao svog gospodara, Kur'an kao svoju knjigu, Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kao svog poslanika, on će pronaći sredinu koja je zlatna sredina ili najbolji put, s obzirom da su muslimani sljedbenici vjere koja je središnji pravac, najbolji ummet koji se pojavio na dunjaluku, zato što muslimani su ti koji ne odlaze u krajnosti, niti su isključili potpuno ovaj svijet, a niti su se samo predali onome svijetu, nego dok žive na ovom svijetu vode računa da izbalansiraju, da svakodnevno čovjek treba dati svakome njegov hak. Ono što smo dužni prema Allahu, to je na prvom mjestu, da obavimo 5 vakata namaza. Ono što smo dužni prema Kur'anu, da dio svog vremena odvojimo za učenje Kur'ana i Kerima. Ono što smo dužni prema Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, da svakodnevno ga slijedimo u svojim postupcima, da donosimo salavat na njega. Ono što smo dužni prema ostalim muslimanima da činimo i ono što smo dužni prema svome tijelu, da ga i odijevamo, hranimo, čistimo, održavamo. To ćemo ispuniti. Ono što smo dužni prema svojoj porodici, da i to izvršimo na najprimjereniji, najbolji način. Onaj ko je oženjen, da to prema svojoj hanumi, djeca prema svojim roditeljima, komšije prema svojim komšijama, da se potrudimo da na taj način svakome damo njegovo pravo. Vjera nam daje upravo tu mjeru kako da ne pretjeramo ni u čemu, a kako da izvršimo sve ono što smo dužni i to na najprimjereniji, najprikladniji, najbolji i najuspješniji način. Kada zamislimo sebe i analiziramo svoj život, svako od nas će vidjeti koliko je do sada uspješan bio na ovom putu. Ako želimo da imamo iza sebe lijep spomen, ako želimo da imamo uspješan život na ovom svijetu i posebno ako želimo da budemo uspješni na budućem svijetu, onda je potrebno da vidimo da li je vjera u našem životu uistinu savjet, da li smo izgradili kvalitetan odnos prema Allahu, prema njegovoj knjizi, prema njegovom poslaniku i prema predvodnicima muslimana i prema svim muslimanima. Molim Allaha Đelešanu da nam podari uspjeh, da pronađemo sredinu u svom životu, da pronađemo put Islama, put vjere, put spasa i molim Allaha da nam podari spas i na ovom i na budućem svijetu. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh.